Medije nacionalnog stožera civilne zaštite i dajem riječ načelnici kriznog stožera Ministarstva zdravstva doktorici Maji Grba-Bujević. Hvala gospodine potpredsjedniče. Dobar dan svima. Dakle, danas možemo potvrditi da u Republici Hrvatskoj imamo ukupno 99 pozitivnih osoba na koronavirus i 5 onih koji su izliječeni i napustili su bolnice. Ukupno je do sada testirano 1264 uzorka i važno je napomenuti da nam je situacija još uvijek epidemiološki vrlo dobra, da su svi kontakti u tijeku njihovo zbrinjavanje i da je ono što nas veseli da je danas u Kini recimo nije potvrđen niti jedan novi slučaj, što znači da oni zapravo izlaze kompletno iz epidemije, a jednog dana će to biti i vezano iz Europu. Podsjećam još jedan puta i molim sve, s obzirom na novo uvedene mjere, o kojima će sigurno gospodin potpredsjednik više reći, da se zaista ljudi pridržavaju svih tih mjera, to je zaštita svih naših građana, zaštita je naših ljudi koji žive oko nas. Molim vas sve, još jednom podsjećajte da se moramo pridržavati svih propisanih mjera, da će samo one nam omogućiti da ovakva epidemiološka situacija ostane i nadalje u Republici Hrvatskoj. Ja bih to. Provođenje epidemioloških mjera i epidemiološkog nadzora se nastavlja. Imamo trenutno 12.519 osoba koji su u samoizolaciji. Imamo 760 kontakata koje intenzivno pratimo i 79 osoba u karanteni plus još 18 vozača koji prema posebnom režimu zato što dnevno prelaze granicu su također u karanteni. Moji prethodnici su više manje rekli da i dalje imamo relativno povoljnu epidemiološku situaciju, naročito u odnosu na nama susjedne zemlje. Ako ste pogledali brojke, dakle u zadnjih 24 sata je skoro 5000 novih oboljelih u Italiji i skoro 500 umrlih u Francuskoj, Španjolskoj, Njemačkoj. Skoro 2000 novo oboljelih po 24 sata. Dakle, mi još uvijek obuzdavamo situaciju i nastavimo broj novo oboljelih i nadzor nad kontaktima pojačati i time spriječiti da se bolest dalje širi. Ono što ima ipak puno manje nego u drugim europskim centrima. Mi smo, kao što ste vidjeli, u ovim izuzećima od trgovinskih i uslužnih djelatnosti stavili pučke kuhinje i naravno da uz pridržavanje mjera epidemiološke službe će se njihova prehrana organizirati. Naravno, ukoliko bude potrebe za dodatnom pomoći u smislu organizacije smještaja.